Prije 15 godina smo živjeli u Rijeci, obitelji ja, odnosno u mjestu iznad Opatije. Cijelo djetinjstvo sam tamo provela, znači svih 15 godina, ali eto zbog posla s kojim se moji roditelji bave, to je zabavni park. Zabavni park je gostovao više u okolici, znači Zagorja i Zagreba općenito, tako da smo odabrali Oroslavje. Tata je zapravo više to odabrao, jedno mirno mjesto, predivni i topli ljudi i jako nam je drago što smo eto sad ovdje već jedno 6 godina. Družimo se s Oroslavčanima i da, i upoznali smo se sa svima, imam super susjede. Različiti su naravno od Riječana, zato što su više druželjubivi, moram reći, i topli. Mislim da su jako, jako korektni. Imam jako dosta poznanstava ovdje i baš prijatelja iz srednje škole Oroslavije, odnosno gimnazije. I mislim da sad više ne bi mijenjala ovaj gradić. Sudjelujem u ansamblu Zelenog blaga. Evo to moj prijatelj Sven Šams, koji je i producent samog mjuzikla, me zamoli, odnosno pozvao me još i prije samog angažmana u Steli da budem dio. Nismo još bili sigurni uopće koja će biti moja uloga i što ću raditi, ali sam prihvatila isključivo zato što smo svi amateri, volimo glazbu, volimo, znači, tu umjetnost i glumu i pjevanje, i svi smo prijatelji iz srednje škole i neki još iz osnovne. Neka sam tek i sad upoznala i jednostavno treba ljudima dočarati predivno Zagorje, naše zelenilo, toplinu ljudi i eto samu povijest zapravo, znači i Veronike Desinić koju sam ja utjelovila i Fridrika i općenito Matiju Gupca, znači želimo to pokazati ljudima i nadam se da će naša predstava biti, da će se upoznati i ljudi širom Hrvatske.